mala digresija na početku. Dakle, ne samo da ovaj najveći rođen od žene, što je Ivan Krstitelj, može za sebe s pravom reći: nakon mene dolazi jači od mene, ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. U odnosu na Isusa Krista, ovo mogu reći svi utemeljitelji svih vjera, svih vremena. Nitko, bez obzira o kome se radi i kome ljudi davali svoje povjerenje, nije dostojan sagnuti se i odriješiti obuću Isusu Kristu. Nikad zemljom nije hodao nitko dostojan odriješiti njegovu obuću. Isus Krist je živi, pravi Bog, po naravi Bog. Svi drugi su po milosti djeca Božja pozvani biti. No krenimo što nam danas Božja riječ kaže. Bog nam govori da je naš život priprema za susret s tim Isusom Kristom, živim, pravim Bogom, jedinim. Susret sa onim kome ni mi nismo vrijedni odriješiti obuću, pogledati ga, približiti mu se, jer je tako velik i tako divan, tako dobrostiv i milosrdan. On je onaj koji jest, mi smo oni koji nismo. On je Bog oduvijek i apsolutna sreća i spreman je uložiti samoga sebe bio i ostao za naše dobro. Bog nas upozorava po današnjoj riječi da sve u našem životu brzo prolazi. Što to znači? To znači da prolaze brzo svi naši užitci, ali i sve naše nevolje, i svi naši križevi, i sve naše male prilike da činimo dobro, da živimo za Boga i za bližnjega. Upotrebljava ove riječi: jedan je dan kod Gospodina kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. To znači da je naš život ništa. Mi ne dosegnemo ni 1000 godina. To bi bilo isto ništa. Ali imamo situaciju da se bijedni čovjek zanosi sa produženih 10 godina starosti. A kaže Bog, 1000 godina je ništa za Boga. I 1000 prođe. A Bog nudi čovjeku život koji nikad proći neće. Drugo što nas Bog upozorava, da ne brinemo. Neće ostati na ovome. Kaže, Bog će sigurno doći. Ili kako nam danas kaže Sveto pismo, ne kasni Gospodin ispuniti obećanje. I kaže nam o čemu se radi. Da Bog svakog čovjeka čeka da primi u sebe duh Božji, duha svetoga, Boga. Jer samo tako se može vječno živjeti. Ne medicinskim intervencijama, nego tako da otvoriš, čovječe, srce svoje i dok si na zemlji da primiš Boga u svoju sudbinu. Ono što kaže da nas ucijepi u svoju sudbinu, da dijelimo njegovu sudbinu, njegov križ i njegovu slavu i njegovo uskrsnuće. Tako se prima vječna sreća. Kaže, ne kasni Gospodin ispuniti obećanje kako ga neki sporim smatraju, nego je strpljiv prema vama, jer neće da itko propadne, nego hoće da svi prispiju k obraćenju. Sve čeka da prime Boga. I zato Bog oklijeva još šanse, još prigode, još križa, još žrtve, još mogućnosti da primiš Boga u svoje srce. I tome je sve podređeno. Evo, predragi, i šta nam kaže? Jedno ljubljeni ne smetnite s uma. I onda nam nabraja, život kratko traje, Bog će sigurno doći i Bog svakog čovjeka poziva na obraćenje i čeka da se obrati. Čeka da se obrati. Iz toga možemo zaključiti ono što nam Došašće podvlači. Proklet čovjek koji se uzda u čovjeka. Kaže prorok Jeremija, proklet čovjek koji se uzda u čovjeka i slabo tijelo smatra svojom mišicom i čije se srce od Boga odvraća. Nema većeg jadnika i prokletnika. Zašto? Koji je sve svoje položio
i uzdanje u svoju pamet, u svoje sposobnosti, u svoje mišiće, u svoju snagu, u svoju ljepotu ili u svoju dobrotu koja ne postoji bez Boga, koji je sve svoje dionice uložio i karte stavio na ovaj život, u svoje vinograde, u svoje masline, u svoje traktore, u svoje tuke, u svoje vino, u svoje aute, u svoje eure. Nema ništa jadnije pod svijetom, u liječnike, u svoje zdravlje. Proklet čovjek koji je stavio sve, danas si zdrav, sutra nisi. A kaže, blagoslovljen čovjek koji se uzdaje u Boga i komu je Bog uzdanje. Blago njemu, blago njemu. I to nas Bog upozorava u ovo sveto vrijeme. Sad se postavlja pitanje logično, ko se uzda u Boga? Na prvu reklo bi se svi ovi koji se diče katoličkim imenom, koji se pozivaju na ime Isusovo, koji govore u ime Isusovo, koji traže u ime Isusovo, koji imaju sve sakramente, a Isus ne kaže tako. Evo što Isus kaže u četvrtak, prije 3 dana smo čitali u Božjoj riječi. Neće u kraljevstvo nebesko ući svaki koji mi govori Gospodine, Gospodine, nego kaže onaj koji vrši volju Oca moga koji je na nebesima. Što je volja Božja? Volja Božja je naše spasenje i naše posvećenje. Volja Božja je plan živoga Boga za tvoje spasenje. To znači da je treba prepoznati i da je treba izvršiti. Nego kaže onaj koji vrši volju Oca moga. U nju možemo imati jedino povjerenje, ne u sebe, ni u domaću pamet, nego samo u Isusa Krista, u njegovu volju, u Božju volju za mene. Zašto? Jer mi je dao netko ko me voli više nego svoj vlastiti život i netko ko sve zna i sve može i sve hoće. I zato je važna ta volja Božja. Onaj koji prati taj Božji plan, onaj koji se ravna po Bogu, koji polazi od Boga u svome životu, koji uvijek računa s Bogom, blago njemu, on vrši volju Božju. Kaže dalje Isus, stoga tko god sluša ove moje riječi i izvršava ih, bit će kao mudar čovjek koji sagradi kuću na stijeni, zapljušti kiša, navale bujice, dunu vjetrovi i sruče se na tu kuću, ali ona ne pada, jer utemeljena je na stijeni. Naprotiv, tko god sluša ove moje riječi, sluša, a ne vrši ih, bit će kao lud čovjek koji sagradi kuću na pijesku. Zapljušti kiša, navale bujice, dunu vjetrovi i sruče se na tu kuću i ona se sruši. I bijaše to ruševina velika. Vidimo da nam Isus kaže da se ljudi dijele na ove 2 kategorije, mudrih ljudi i ludih ljudi, koji grade na Bogu i koji grade na svojoj snazi i pameti. Na svojoj ljepoti, mudrosti i dobroti. Ili, kako u naše vrijeme, na svojoj novoj pravednosti. To su priče za malu djecu. Postoji samo njegova pravednost, njegov sud, njegova ljubav. I na nju se treba osloniti. Ni na moju, ni na tvoju pravednost. Samo na živoga Boga. Na živoga Boga Isusa Krista. I pazite, svaki čovjek gradi život. Svi se mi borimo za život, izgrađujemo i tako dalje. Ali nije pitanje u tome što mi gradimo, nego na kome gradimo. I Bog nam kaže, mudar čovjek gradi na Bogu. Svoje pouzdanje stavlja na Boga i na njegovu ljubav i zna da će svaki život doći na kušnju. Jer kaže, i mudroga i ludoga čekaju kiša, dakle prolom oblaka i grmljavina pravde, i mudroga i ludoga čekaju oluje i vjetrovi, vidimo u jednom i drugom slučaju to kaže, i ludoga i mudroga čekaju poplave, bujice. Ali onaj koji gradi na Bogu, njemu će sve to izaći na dobro, jer je s Bogom. Sve će izaći na dobro. Jednoga i drugoga čekaju teške kušnje. A ovome ludome, bez obzira šta je sagradio, nije pitanje kakva je kuća, nego jer li je sagradio na pijesku, propadljivom na sebi i na takvima kao što je sam. I tek će tada kad dođu te kušnje, sve nas čeka smrtni čas. Tek će tada se vidjeti ko je sagradio što vrijedi, a što ne vrijedi. Sad se ne može vidjeti.
Sad ispada gotovo sve je slično. Ali doće čas, kaže Bog, kad će bujice, kad će grmljavina, prolom oblaka, oluje provjeriti tko je tko. Evo, i Bog nas upozorava da o tome vodimo računa. Što je najvažnije? Da vodiš računa o svojoj duši i o Bogu. Što kaže? Zapljušti kiša, navale bujice, dunu vjetrovi, sruče se na tu kuću i ona se sruši. I šta kaže još jedna rečenica? I bijaše to ruševina velika. Što je ruševina? Ruševina velika je duša koja propadne. Kaže Sveta Terezija Avilska, nema većeg jada i veće ruševine od duše koja završi u paklu i u propasti. Zašto? Svemir će onako propasti, i zemlja po kojoj hodamo, i sunce koje grije. Već to znano zna da će sve to dogoriti i raspasti se. Ali propast jedne duše neće završiti nikada u paklu. Na to nas Isus upozorava. Znači, nema veće ruševine od promašenog života. Od života koji promaši Boga. To se zove ruševina. On umro za tvoju vječnu sreću, prolio krv za tvoje grijehe, a ti kažeš neću, ne želim. Ništa tako jednostavno, traži ljubav i poniznost, a ništa sa tako groznim posljedicama. To je razlika kao između neba i pakla. Ne između neba i zemlje. Na zemlji je još dobro. Između neba i vječne muke i pakla. I zaključimo. Mi smo u srijedu slavili Svetog Franju Ksaverskog. Taj čovjek je imao sve od ovoga svijeta. Naime, bio je u bogatoj obitelji. On je rođen 1506. godine, znači prije 508 godina. I tada je otišao na školovanje ni manje ni više nego u Pariz. I tamo je upoznao jednog čovjeka, Ignacija Lojolskog. A on mu je ovu rečenicu govorio: što koristi čovjeku ako dobije cijeli svijet, a izgubi svoj život? Što ćeš reći na zadnjem času kad dođe vrag po dušu? Evo ti masline, evo ti tuke, ovce, hoćeš što ponuditi za dušu? Ovaj je njemu čovjek govorio: što koristi čovjek ako dobije cijeli svijet, a izgubi svoj život? I Bog ga je prosvijetlio. On je najprije izgubio majku, pa je onda izgubio sestru, pa je se susreo sa vrlo izopačenim, kaže, primjerima nekih profesora i studenata i svećenika i tako dalje. Ali toga zanimljivo, niti križ, smrt majke, smrt sestre, jako dobre sestre, svete sestre, niti loši primjeri svećenika i ljudi nisu ga udaljili od Boga. On tek nakon toga donosi odluku da će svoj život posvetiti siromaštvu i svetoj čistoći. I smatra se da je Franjo Ksaverski krstio oko 30.000 ljudi, jer je shvatio bit života. Shvatio je ko je Isus Krist, ko smo mi, što je život i što je smisao života. I zaključit ću sa ovim njegovim pismom koje on piše iz Indije. Kaže: obašli smo sela novokrštenika što su se nedavno krstili. Ali kršćanski urođenici nemaju svećenika, pa ne znaju ništa drugo nego da su kršćani. On kaže, ne znaju moliti vjerovanje, ne znaju Oče naš, ne znaju Zdravu Mariju, ne znaju Slava Otcu, ne znaju se prekrstiti, ništa. Oni samo znaju da su kršćani. I on kaže, kako nema vremena ništa, nego stalno, kaže, od kako sam ovamo stigao, nisam odahnuo. Marljivo obilazim selima i svetom vodom umivam nekrštenu djecu. Tako sam izbavio od grijeha silno velik broj djece što ne znaju kako se ono veli, ni što je lijevo, ni što je desno. I on kaže, premnogi ovdje samo zato ne postaju kršćani, dakle u Indiji, jer nema nikoga da ih privede kršćanstvu. Stoga me prečesto obuzme želja da protrčim evropskim učilištima, osobito pariškim, pa da luđački iza glasa vičem i prisilim sve one koji imaju više učenosti nego ljubavi, pa više svega nego ljubavi. Ljubavi za spasenje vlastite duše i spasenje drugih ljudi. Zamislite, danas je tu svećenik, tu su crkve, tu je sve, ali ne haje se za Boga. Ali doće onaj čas oluja i bujica i istine svakom životu. Bog kaže, nema ni jedan koji će ga mimoići. Kaže, i onoga mudroga i onoga ludoga čeka oluja i grmljavina pravde. I tada će se pokazati tko je tko i što je što.
I kaže on, jer imaju više učenosti nego ljubavi. Vikao bih, jao, kako su mnoge duše vašom krivnjom isključene iz neba, te se strovaljuju u pakao. On kaže, ma nemamo vremena ni za nikakve druge događaje, ni ove ni one, nego treba postiti, moliti, navještati spasenje ljudima. On govori i o profesorima koji predaju teologiju i tako dalje, a on kaže, ljudi nam propadaju, nema ih ko krstiti. Ali mogli bismo mi reći, nema ko moliti, nema ko postiti, nema ko pokoru činiti, nema ko vapiti Bogu stalno za obraćanje drugih ljudi. To je poziv kršćanina. Kršćanin je pozvan trpjeti, visiti na križu sa Isusom Kristom, trpjeti više nego drugi ljudi za spasenje ljudi. Jer ljudi se spašavaju na križu. I kaže, o kad bi onako žarko, kako se predaju znanosti, a mi bismo rekli umjetnosti, sportu, glazbi, kulturi, polju, tukama, ovcama, ne znam čemu, kad bi se tako brinuli za duše i za spasenje ljudi. Kaže, o kad bi onako žarko, kako se predaju znanosti, prionuli za ovaj posao, da bi mogli položiti Bogu račun za svoju učenost i povjerene talente. A kad bi mnogi od njih potaknuti tom mišlju i pobuđeni razmatranjem božanskih zbilja, zapostavili svoje planove i ljudsku zaposlenost i posve se predali Božjoj volji i pozivu, te iz sve duše zavapili, evo me Gospodine, što hoćeš da činim. Evo, nek nas ovo potakne da i mi imamo osjećaj za Boga, to je najvažnije, duša naša, i da imamo trajni osjećaj i grižnju savjesti i bol zbog propadanja tolikih ljudi. I da se stalno pitamo koliko sam postio za spasenje ljudi, koliko sam pokore činio, koliko sam krunica izmolio, koliko sam hodočašća prikazao Bogu za spasenje svijeta, za spasenje i obraćanje najbližih. Amen.